Zdravo dječaci i djevojčice, ja sam teta Lana. Danas ću vam ispričati jednu zanimljivu priču koja se zove Izgubljena ovca. Zlatni redak nalazimo u Mateju 28:20 i tamo piše: Isus kaže, ja sam s vama u sve vrijeme. Poruka ove priče je: Isus nas čuva cijelo vrijeme. Jesi li ikada bio u trgovini ili u parku i kada si podigao pogled nisi mogao vidjeti svoje roditelje? Možda si se osjećao kao ovca u priči koju je Isus jednom ispričao. Jednom je pastir imao 100 ovaca. Dobro se brinuo za svoje ovce. Svakog ih je dana vodio na zelena travnata polja gdje su mogle pronaći puno hrane. Svakog ih je dana vodio do čiste hladne vode gdje su mogle slobodno piti. Svakoga je dana tjerao divlje životinje koje bi mogle povrijediti njegove ovce. I svake ih je noći vodio na sigurno mjesto. Prije nego što je otišao u krevet, pastir je brojao svoje ovce kako bi bio siguran da su sve tamo. Pastir je volio svoje ovce i ovce su se osjećale sigurnima. Ali jedne večeri, kada je pastir brojao svoje ovce, zabrinutost je prekrila njegovo lice. Nešto nije bilo u redu. Brojao je opet kako bi se uvjerio i ponovno. Nešto zasigurno nije bilo u redu. Jedna od njegovih ovaca je nedostajala. Pastir nije razmišljao o tome je li gladan. Nije razmišljao o svojim ranjenim stopalima. Nije razmišljao, a ići ću potražiti tu izgubljenu ovcu sutra kad ne bude tako mračno i kada ne budem umoran. On nije rekao, još uvijek imam 99 ovaca ovdje, pa zapravo mi ta jedna niti ne treba koja nedostaje. Uopće ne. Pastir je volio svaku od svojih ovaca i ostavio je sve što je radio kako bi tražio ovcu koja je bila izgubljena. Tražiti izgubljenu ovcu u noći nije lako. Pastir se spoticao o kamenje, ogrebao se na trnovito žbunje, ali u daljini čuo je uplašenu ovcu kako plače. Jadna je ovca znala da je izgubljena. Znala je da neće biti sigurna sve dok se ne vrati s pastirom. Pastir je slijedio zvuk blejanja. Mogao je reći da se sve više i više približavao. I onda, uz pomoć mjesečine, mogao je vidjeti svoju ovcu zapetljanu u trnovitom grmu. Pastir je nježno odmaknuo grm. Nije se obazirao na trnje koje je pikalo i greblo njegove ruke. Samo želio osloboditi svoju ovcu kako bi ju mogao sigurno odvesti doma. A onda, kada ju je oslobodio, pastir je ovcu nježno stavio na svoja ramena i odnio kući. Ovca je bila teška, ali pastiru to nije bilo važno. Bio je sretan što je pronašao ovcu. I ovca je također bila sretna. Znala je da je ponovno sigurna sada kada ju je pastir pronašao. Isus je naš pastir, a mi smo njegove ovce. I on želi da budemo ljubazni prema svakoj osobi. On će se brinuti za nas, baš kao što se pastir brinuo za svoju ovcu. I jednoga dana Isus će doći i uzeti nas kući na nebo.